2. oktobra nisu samo jedni u nizu od lokalnih izbora ispred kojih stoji jedna dosadna predizborna kampanja. 2. oktobra, dragi sugrađani, polažemo ispit naše zrelosti, lokal patriotizma i kolektivne svijesti. Jer od naše odluke zavisi budućnost niza generacija naših potomaka. Ne smijemo pogriješiti. Jer ako pogriješimo, sve što smo gradili godinama, naši putevi, kuće, staje, vjerski objekti i grobovi naših predaka, u ne tako dalekoj budućnosti služit će samo kao svjedoci da smo ovdje nekada živjeli. Iskoristite svoje građansko pravo i ne dozvolite da drugi odlučuju o ovome i o našoj zajedničkoj budućnosti. Izađite na izbore, ukažite na svoje povjerenje, a mi ćemo vam vratiti predanim radom za dobro svih nas. Jer ovaj grad nismo naslijedili od naših predaka, već samo pozajmili od naših potomaka. Hvala vam.